Prvo pitanje, ako žena dobije poklon od muža ili novac kao miraz, da li ona, ako želi, može dio tog novca dati roditeljima bez muževog znanja i tako dalje. Znači, pitanje da li supruga može svoj imetak kojeg ima, kojeg je ona zaradila ili dobila od nekog na poklon ili u miraz, može taj dijeliti imetak bez muževi saglasnosti. Definitivno, kada su u pitanju konkretno roditelji, ako su roditelji siromašni i potrebni, tada je ženi obaveza, ženi u smislu da je to njova čirka, obaveza da pomogne svoje roditelje. Ako nisu siromašni, onda je pohvalno ako je ona imućna da ih pomogne. U svemu tome i prema mišljenju džumhura, većine islamskih učenjaka, žena koja posjeduje svoj imetak na bilo koji način da ga je dobila, halal način, ona može da udjeli sadaku bez saglasnosti svoga muža. Svakako, ako žena primijeti da njen muž voli da zna i da ga pita i da ga konsultuje, svakako da nema ništa loše u tome. Ali da li je obaveza? Nije obaveza. Znači, to je njen imetak. Mi smo više puta govorili o tome da je to jedan od pokazatelja savršenstva i ljepote Islama da je dopustio ženi muslimanki da posjeduje imetak, svoj imetak i da ga udjeljuje i da radi sa njim ono što želi. Tako da odgovor na pitanje je žena koja ima svoj imetak ima potpuno pravo da ga na hala i dopušten način udjeljuje bez saglasnosti svoga muža, a ako u svemu tome ima njegovu saglasnost, konsultuje ga, pita ga, definitivno da je to ljepše i bolji.